Na Fakultetu filozofije i religijskih znanosti Sveučilišta u Zagrebu počela je 47. obiteljska ljetna škola kojoj je tema obitelj i duševno zdravlje. Kad kažemo takav naslov, mogu naši evo, slušatelji i gledatelji pomisliti da nekako sugeriramo da su naše sve obitelji bolesne. Ne mislimo na to, nego mislimo upravo na to da bi nekako tražili uvijek ono zdravo, ono snažno, ono što postoji u svakom čovjeku, u svakoj obitelji, koje se negdje treba suočiti, treba konfrontirati sa svim onim što opet itekako svaki čovjek, cijelo ovo naše društvo osjeti, pa onda i mi kao vjernici u tom našem društvu osjetimo onu našu lomljivost, onu našu fragilnost. I upravo negdje između ta dva pola ova godišnja obiteljska ljetna škola želi evo dati svoje nekakve uvide. Ovoga ljeta čuće se predavanja koja se između ostalog tiču obiteljske komunikacije, emocionalnog zdravlja i očinstva. Osim toga, sudionici će u grupama i radionicama s posebnim naslovima otvoreno progovoriti o raznim problemima te na taj način međusobno podržati jedni druge. Kroz onih 14 radnih glagola, ljubav ne zavidi, ne hvasta se, ne traži svoje, nije nepristojna. O tome ćemo u radionici razgovarati kako se mi odnosimo, kako se odnosimo u odnosu na naše najbliže, kako se odnosimo u odnosu na gospodina koji je ljubav i koji nam je ljubav dao i kako mi ljubav živimo, kako opraštamo, kako vodimo dijalog. To sam sastavila za temu radionice, dam jedan mali nagovor, a onda sudionici iznose svoja iskustva. Svoja obiteljska iskustva sudionici donose iz raznih dijelova Hrvatske. Neki od motiva zbog kojih dolaze u obiteljsku ljetnu školu jesu kako bi izgradili svoje obiteljsko zajedništvo. Svaki odnos se treba graditi i a obiteljska ljetna škola je jedna od mjesta gdje se to može graditi. Evo. Tako da bračni odnos se može graditi, prijateljstva se mogu graditi. Mi smo već više godina dolazimo na ljetnu školu. Zgodno je jer je organizirano i čuvanje za djecu i djeca rade na određenom programu i na kraju tri dana djeca daju predstavu. Znači, i djeca se lijepo druže i zabavljaju, a korisno je za roditelje jer su teme uvijek zanimljive za obitelj. Govornici su relevantni i kroz radionice se može puno naučiti i kroz iskustva drugih parova.